To je u redu. Normalno da je u redu. Halo? Bing? Hej, kako bratac? Što? Opljačkao dijete od 7 mjeseci. I dobio 7 mjeseci. Pa što bi te bilo da ne reke našeg starkanju, molim te polovi. Da, nikad ništa od njega. Nego slušaj, Bing, zanima li vas usisavač marka Diesel? Novcati, tek izašu iz proizvodnje. Cijena? Pa znaš me, Bing, prava sitnica. Žiromere! Dolazite ovamo, trebam pomoć. Bing, moram ići, starkanja me zove. Moram li vam 2 puta govoriti? Zar mislite da mi se sviđa biti ovako zaglavljeni? Pa vi ste se pravo zaglavili. Da, i s kim ste to razgovarali? Razgovarao? A da, krivi broj, visosti, krivi broj. Da, krivi. Još spavaju. A gdje su ostali? Ne znam, visosti, ja sam se upravo vratio sa vrlo važnog skupa bankara. Nadam se da nam policija neće omesti sastanak, Oliver. Čekcine, dižite se da vidim koliko vas zapravo ima. Super agenti, super grupe TNT. Jeste li svi? Da, svi! Baš svi. Osim onih umirućih, koji se kao i uvijek zabavljeni svojim poslom. Legendarni dvojac bez kormilara, debeli šef Jeremija u svojoj običajnoj pozi, visosti. Da, poznato mi je što svi kakvi su. A od vas ostalih očekujem drugčije ponašanje. No razmotrimo li pomno njihovo ponašanje, moramo se složiti s tim da je spavanje te dvojice itekako korisno za grupu. Tako je. Barem ne čine štetu. Što se događa? Zašto šapćete? Evo, mi o Vucima... Turcima! Kakvim razlijem Turcima? A Bob je samo htio naglasiti da smo sad o vama razgovarali. Što? Varali? Nas! Probudite debela mješino, opet su nas prevarili! Daj, pomio za čepi, pusti me da se konačno naspao. Dosta ništarije! Zapane od visosti! Naime, zadatak koji vam namjeravam povjeriti traži hrabrost, spretnost i mnogo energije. Da, opet ćemo nastradati mi koji ne spavamo. Dosta glupih predrasuda. Prema tome, treba izabrati najprikladnije, a time sam mislio na Sir Olivera i Alana Forda. Visosti, bit će nam čast izvršiti zadatak koji od nas zahtjeva osobine koje se na prvi pogled u nas uočavaju. Visosti, bio sam uvjeren da će izbor pasti na mene. Ne, čekaj. Zar ja nisam prva violina? Da, znam. Sad cijelo riječ o nekakvom ugodnom zadatku s obiljem jela i pila. A kao su poslijedi ti prljavi poslovi, onda mene izaberete. Visosti, ako me ne smatrate sposobnim, ja ću... Ako te ne smatram sposobnim. Kao i uvijek pokorit ću se, ali ću se zatim... Ali ćeš se zatim? Tako je, visosti. Zatim ću se ubiti. Ne mogu podnijeti pomisao da ne uživam vaše povjerenje. Bravo, Grumfe! Pa to si lijepo rekao. Nisam znao da imaš pjesničkog duha. A sad se ozbilji, jer taj zadatak najviše ovisi o tebi. Kakav zadatak?
Da li ste o kakvom zadatku riječ? To se dakako ne odnosi na ovu dvojicu pospanca. Tu su i tu ćemo ih i ostaviti. Dobro, kakav zadatak, ponavljam pitanje. Visosti, ima li to kakve veze s jučerašnjim okupom? Dobro, reći ću vam, ali načulite uši, jer ovo govorim samo jedan